Prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, prosječna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine za mjesec august 2020. godine iznosila je 949 konvertibilnih maraka i za 22 marke je niža od prosječne plate isplaćene u julu 2020. godine. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 53,34%. Ovaj puta je ta potrošačka korpa nešto niža za nekih 170 maraka nego što je bila prethodni mjesec. I to je malo, hajde kažemo, iznenađujuće, s obzirom da je prelazila u ljetnim mjesecima i preko 2000 maraka. U isto vrijeme prosječna plata u federaciji je negdje oko 245 maraka i mi to tumačimo na način da je pala potražnja u odnosu na ponudu, jer evidentno je da građani u Federaciji Bosne i Hercegovine sve manje imaju para. Prema riječima Šahovića, analiza se radi svaki mjesec na bazi jedne četveročlane porodice. Tu je obuhvaćeno samo one osnovne životne namirnice i osnovne potrepštine. I to pokazuje da iz mjeseca u mjeseca građani imaju sve manje sredstava. Evidentno je da je ova pandemija korona prouzrokovala, po nekim procjenama je blizu 30.000 ljudi koji su ostali bez posla. Imali smo zabrane rada određenih djelatnosti gdje su vlasti obećale da će kompenzirati te plate minimalne. Međutim, sve je to kasnilo i to se odrazilo na standard građana. Pitali smo građane Tuzle da li im njihova primanja mogu biti za prosječnu potrošačku korpu. Ni slučajno. Znate vi kako penzioneri prolaze sa svojim penzijama i potrošačkim korpama? Uzme se ono samo što se mora, a neki luksuz ni slučajno. Ja sam penzioner i daleko je od toga. Čak i ljudi koji rade i zarađuju otprilike, zna se koliko je naša plaća na našem kantonu i u BiH, nije ni upola dovoljna. Ne mogu, ovo je stvarno. Pogotovo ja sam nezaposlen, demobilisani borac, tako da nema uče. Živim od penzije, imam veliki stan, puno plaćam, dažbina. Ni pola ne može. Posudi pa do sljedeće primanja i tako. Prilikom izrade potrošačke korpe u kategoriji prehrane korištene su cijene iz tri trgovačka centra za 84 artikla. Kada je riječ o higijeni i održavanju zdravlja, ubrojani su troškovi za 12 stavki, a stanovanje i komunalne usluge troškovi za 6 stavki.